svim našim biračima, svim sugrađanima koji su sudjelovali na ovim izborima za Hrvatski sabor, koji su, zahvaljujući Milanoviću, održani u ovaj bizaran dan u srijedu, gdje smo, eto, nažalost, pod navodnicima pridonijeli hrvatskom BDP-u i praktičnosti hrvatskog obrazovanja i zdravstva i niza drugih aktivnosti. Ali ono što je bitno je da je Hrvatska demokratska zajednica po treći put zajedno uvjerljivo pobjedila na parlamentarnim ciljeva, bilo na unutarnjem ili međunarodnom planu.